Usnula civilizacija 20, Sibirski cedar 20, Anastazija, prva knjiga, Vladimir Megre. San pod svojom zvijezdom. Već sam pričao s kakvim nadahnućem Anastazija govori o biljkama i ljudima koji razgovaraju s njima. Mislio sam da je ona koja živi u prirodi, dobro proučila samo prirodu, ali ona ima obavijesti i o planetarnom poretku. Kao da osjeća nebeska tijela. Prosudite sami o tome kako ona priča o snu pod zvezdanim nebom. Biljke, nakon što su primile obavijest o određenom čovjeku, počinju razmjenjivati obavijesti s kozmičkim silama. No one su samo posrednici, koji vrše samo ograničenu zadaću glede tijela i nekih duševnih razina. Biljke se nikad ne dotiču složenih procesa, svojstvenih od cjelokupnog životinjskog i biljnog svijeta jedino ljudskome mozgu i samo ljudskim razinama postojanja. Uspostavljena razmjena obavijesti ipak omogućuje čovjeku praviti to, što samo on može činiti, koristiti se kozmičkim intelektom, iako ćemo točnije reći, razmjenjivati s njim obavijesti. Sasvim jednostavan postupak daje mogućnost da se to čini i osjeti blagotvornost takvoga djelovanja. Anastazija je kazivala o njemu ovako. U jednu od večeri, kad za to budu prikladni uvjeti, smjestite na spavanje pod vedro nebo. Postelju pritom treba rasprostrijeti nedaleko od grmova maline, ribiza ili žitnih površina. Vi trebate biti sami, ležeći na postelji, okrenuvši lice prema zvezdanome nebu, ne treba odmah zaklopiti oči. Usmjerite pogled i mislima se prošećite po kozmičkim tijelima. Razmišljajte o njima bez naprezanja. Misliti treba lako i slobodno. Najprije si pokušajte u mislima predstaviti ona tijela koje vidite najbolje, a zatim možete malo sanjati o onome što je vama intimno, o vama bliskim ljudima, o onima kojima želite dobro. Ne pokušavajte u taj trenutak misliti o osveti ili željeti nekome zlo. Učinak bi mogao biti neugodan za vas. Takav jednostavan postupak oživjet će neke od mnoštva stanica, uspavanih u vašem mozgu, od kojih se većina tako i ne budi u vrijeme života čovjeka. Kozmičke sile bit će s vama i pomoći će vam najnevjerojatnije svijetle snove učiniti stvarnima, pomoći će vam naći duševni mir, uspostaviti blagotvorne odnose s bližnjima, pojačati ili probuditi njihovu ljubav za vas. Jako je korisno ako se dani postupak uradi nekoliko puta. On daje učinak samo na mjestima gdje ste u stalnom doticaju s biljnim svijetom. Što ćete vi sami osjetiti već ujutro. Osobito je važno ako se ovaj postupak čini uvijek uoči svoga rođendana. Nema smisla sad pojašnjavati način na koji djeluje ovaj mehanizam.